Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Gledate emisiju iz Gornjeg grada u kojoj ćemo o aktualnim gradskim temama razgovarati s gradskim zastupnikom Renatom Petekom. Renato, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Iako je ovo osjetljivo sad doba u Hrvatskoj, vidimo diljem Europe, sigurno se svi pitamo, uključujući mene, ali i građane, je li grad Zagreb uistinu činio sve da zaštiti građane od koronavirusa? Pa vjerujem da su iz nacionalnog stožera vrlo dobro upravljali do sada, dakle, situacijom. Ovo je možda po prvi puta gdje mi slušamo stručnjake što oni govore o nekoj temi, a onda slijedimo, dakle, i političari, a svi ostali se trebaju pridržavati, dakle, stava i mišljenja stručnjaka, kako suzbiti moguću epidemiju i tako dalje. Mislim da je sustav dobro postavljen. Što se tiče grada Zagreba, on je, dakle, samo na nižoj razini, na razini županijskog centra, dakle, radi i priprema se za moguće neke scenarije. To je ono što mi imamo kao zastupnici u skupštini, ispričavam se, neke osnovne bazične podatke, no vjerujem kako će sada situacija očito eskalirati što se tiče nekih karantena, što se tiče mogućeg zatvaranja škola i vrtića, da ćemo vrlo brzo imati sličnu situaciju i u gradu Zagrebu. No ono što je važno, važno je da građani slijede upute, da slušaju struku u ovom slučaju posebice, i vidim da od brojnih informacija još uvijek ipak prevladavaju one koje su zastupljene temeljem određenih istraživanja i da za sada se Hrvatska, a i time grad Zagreb, dobro nosi sa situacijom u kojoj se nalazimo. No, očito je da ćemo u sljedećim tjednima i mjesecima imati eskalaciju broja oboljelih, pa će tu biti potrebno, naravno, reagirati na više razina. Postoje nekoliko stupnjeva mjera koje mogu biti uvedene i vjerujem da će se one postupno i morati uvoditi ukoliko će se broj oboljelih povećavati. Ima li kakvih saznanja, hoće li se održati onda sjednica gradske skupštine? Pa to ovisi o odluci, dakle, stožera. Ukoliko će oni odlučiti da se zabrane sva javna okupljanja, time će i sjednica biti odgođena, što je potpuno, dakle, i očekivano onda. Mi vjerujem da ćemo onda kroz neki period, ponovno kada, naravno, se promjene te odluke, nadoknaditi to što ćemo možda preskočiti ovu sjednicu koja je planirana za sljedeći tjedan. Moramo se osvrnuti na GUP na trenutak. Zagreb se često voli uspoređivati sa ostalim europskim metropolama, no nekad je pitanje parkinga u samom središtu Zagreba. Dakle, planira se uvođenje dodatnih javnih garaža. Je li to realno rješenje za ovaj prometni kolaps koji imamo u gradu? Ne. Potpuno se ide u suprotnom smjeru, kao što ste i rekli, u odnosu na trend koji postoji u Europi što se tiče velikih gradova s kojima se volimo uspoređivati, s kojima bi se trebali uspoređivati. Mnogi od tih gradova su prešli Zagreb, da tako kažem, po pitanju kvalitete i usluge koje imaju. To se posebice odnosi na gradove srednje i istočne Europe koji su, dakle, bili u bivšim socijalističkim državama. Vidimo da je kvaliteta života u njima porasla u odnosu na grad Zagreb, koji je tada bio ipak uređeniji grad, koji je bio grad puno otvoreniji nego što su bili i što su imali prilike, na primjer, u Budimpeštu, u Češkoj i u drugim zemljama Poljske, u gradovima Poljske, na primjer. Što se tiče samog parkiranja, i ta odluka i taj prijedlog gradonačelnika opet nije baziran na mišljenju struke. Opet se neodgovorno upravlja i u ovom slučaju, jer mi bismo prvo trebali dobiti jednu studiju koju je na kraju krajeva grad i naručio, a tek onda temeljem studije raspravljati i donositi pravovaljane odluke. U ovom slučaju gradonačelnik je, evo, u jednom trenutku u eter pustio informaciju, najavio je sastanak, raspravljao je sa predsjednicima mjesnih odbora u gradu Zagrebu da se parkirna zona proširi na cijelo područje grada. Prije nego što je studija bila gotova, prije nego što je ona uopće predstavljena i prije nego što smo je dobili mi u skupštini. Tako da je to samo nastavak jednog neozbiljnog upravljanja gradom, a tek temeljem studije mi smo trebali odlučiti da li želimo promet maknuti iz centra, na koji način to treba napraviti, kako je to povezano sa kvalitetom javnog gradskog prijevoza, a vjerujem da jest. Ukoliko mi želimo, na primjer, napraviti velike parkirne zone na ulasku u grad, na određenim područjima, onda moramo osigurati da od tih točaka imamo kvalitetnu i brzu uslugu javnog gradskog prijevoza. A tu imamo veliki problem jer brzina tramvaja nije posebice povećana nekoliko desetaka godina unazad. Dakle,
čak i one žute linije tako zvane koje postoje za javni gradski prijevoz se ne koriste samo za javni gradski prijevoz, one nisu zaštićene i time kada zapravo tramvaji dolaze posebno prema centru grada, dolaze do velikih čepova gdje se onda i te linije pune, tako da tramvaj u prosjeku zapravo ima jako nisku brzinu kretanja. Stoga bi trebalo učiniti jednu sveobuhvatnu studiju. Uskoro ćemo mi dobiti kao zastupnici jedan plan za tri županije, grad Zagreb, Zagrebačku županiju i Krapinsko-zagorsku, gdje ćemo imati plan razvoja prometa sa određenom analizom kakva je trenutna situacija, koliko automobila dolazi u grad Zagreb svakodnevno, i onda vjerujem prema takvim dokumentima ćemo moći onda tek zaključivati što je točno i najbolje kako bi se ne samo osigurala protočnost, jer promet je, vjerujem, jedan od glavnih problema u gradu Zagrebu, nego kako bi osigurali i bolju kvalitetu zraka na kraju krajeva i time i života u gradu. Jer sami znamo da imamo one MP čestice 10 i MP 2,5 koje su često povišene, posebno u nekim dijelovima grada, a njih uzrokuje, osim dakle, ispušnih plinova, također i kruta goriva na kojem se još uvijek stanovnici pojedinih kvartova griju. Tako da tu treba cijelu analizu napraviti i onda sustavno, kroz jedno 5 do 10 godina popraviti tu jednu protočnost prometa. Rekao sam da je promet jedan od glavnih problema u gradu i vjerujem da je tome tako, jer svi svakodnevno svjedočimo kako sjedimo po 30-40 minuta kada se krećemo u jednom smjeru s jedne strane grada na drugu i često se krećemo istim pravcima koji su nedovoljno prošireni i tu je gradonačelnik učinio najmanje. Najmanje je učinjeno upravo po pitanju prometa. Mi imamo samo jedan novi most koji je bio nus proizvod pročistača otpadnih voda i imamo tu radničku cestu koja se nadovezala na taj most. Sve zapravo ostalo sustavno nije građeno i općenito je to rezultat djelovanja gradonačelnika Bandića, gdje mi nemamo velikih infrastrukturnih rješenja za promet koja bi trebali poboljšati zapravo kvalitetu usluge. U svakom slučaju trebalo bi proširiti prometnice, uvesti čim više zelenih površina, ali dovesti dosta punionice za električne automobile. Pa to je jedan od projekata koji se provodi. Nisam upoznat sa točno koliki broj imamo trenutno vozila, odnosno punionica, ali vidim da one niču na sve više mjesta, u sve više garaža zagrebačkog parkinga, ali paralelno s time, evo, pohvalno je što je poslušan prijedlog nekoliko udruga, pa su zagrebačke garaže sada otvorene i za bicikliste. Sve oni koji žele mogu ostaviti u nekoliko garaža gdje su sada stvoreni uvjeti, dakle prostor gdje im se može čuvati bicikl, da ona ne mora stajati više na cesti. To je jedna pozitivna stvar i takve prijedloge treba podržati, ali kažem, ključnije je od poticanja možda kupovine privatnih automobila, čak i nove alternativne izvore energije, da mi riješimo pitanje javnog gradskog prijevoza. Da bismo zapravo poboljšali taj javni gradski prijevoz, moramo poboljšati kvalitetu te usluge. Mi imamo u prosjeku tramvaje stare preko 35 godina još uvijek, bez obzira na ovaj kontingent novih tramvaja. Mi imamo autobuse koji su stariji od 11 godina i to su veliki problemi. Ne samo što se tiče zagađenja, nego općenito da bi ZET mogao kvalitetno funkcionirati, zapravo ono nema dobre uvjete za rad. I pitamo se kako je stanje tračnice s obzirom da se svake godine na istom mjestu uvijek popravljaju tramvajske pruge. Nedavno mi se obratio baš jedan građanin, kaže opet se popravlja Maksimirska. Točno to je jedna od ulica koje se popravljaju svake godine. Saznao sam da se u onom dijelu blizu Zoološkog vrta, gdje postoje podzemne vode, koje onda dakle, odnesu naprosto onaj sloj koji je postavljen ispod pruge, pa se zbog toga tamo mora sanirati, ali vjerujem da bi se jednim ozbiljnijim zahvatom to moglo i trajnije riješiti. Danas više ništa nije nemoguće riješiti, pa je tako suludo da mi skrpamo doslovno svake godine malo po malo nešto što se otvori kao neka rupa na cesti ili nešto slično, umjesto da se sustavno zapravo pozabavimo tim velikim problemima. Svjedočili ste štetama koje čine upravo prometovanje električnih tramvaja što se tiče stambenih objekata građana grada Zagreba. Je li tramvaj idealno rješenje za zagrebački promet, odnosno treba li možda naći neko drugo rješenje?
Pa mislim, tramvaj je sad naša tradicija i on je dao vrlo dobre rezultate i po pitanju zaštite okoliša. I mi smo sada uložili u nove tramvaje i uz pomoć vlade, koliko postoje najave, bit će naručeno novih 60 tramvaja. Tako da očito da je to jedna strategija razvoja prometa koja će sigurno i ostati. No ono što bi bilo zanimljivije riješiti je da se na određenim područjima tramvajska pruga ili podigne ili da se ukopa. To je jedno od rješenja koje je predlagao i gradonačelnik u onim svojim brojnim obećanjima u raznim predizbornim kampanjama, no po tom pitanju isto ništa nije učinjeno. Također ova tračnica koja postoji iz smjera istoka na zapad grada, tu bi trebalo sa Hrvatskim željeznicima ozbiljnije pregovarati i konačno se odlučiti želimo li da se ta tramvajska pruga podigne, kao što je podignuta u istočnom dijelu grada, ili da se ukopa ispod zemlje gdje bismo dobili ogromnu količinu zapravo zemljišta koji bi se mogao iskoristiti baš kako bi se riješili ovi drugi problemi u prometu. Tako da sustavno se zapravo gradom nitko ne bavi, osim tih prometnih problema o kojima danas najviše govorimo, oni po pitanju gospodarenja otpadom, po pitanju dakle vodne infrastrukture, vodovoda gdje imamo gubitak preko 50% na vodovodnim cijevima, po pitanju odvoda gdje također imamo velike probleme, to su naprosto evo rezultati ove sadašnje uprave, stoga se mi trudimo prikazati situaciju onakvom kakvom jest i nuditi evo konkretna rješenja. Da bismo mogli zapravo govoriti konkretnije, morali bi vidjeti kakvom su stanju financije grada Zagreba, što nije transparentno, što nama nije potpuno poznato. Bez toga ne možemo reći što bismo mogli napraviti, na primjer, ako bi se pojavio netko drugi i osvojio mjesto gradonačelnika sljedeće godine. Nažalost, vidjeli smo financijsko stanje za 2018. godinu, ne piše nam se dobro. Postoji li možda način na koji bi se upotpunio ta milijarda? Milijarda kuna je dakle utvrđena u 18. i točno ste rekli. Mi smo samo na sjednicama skupštine donosili odluke voljom većine i zadužili se za još jednu milijardu tijekom 19. godine. Znači to će biti samo veće? Dakle, sada je to već 2 milijarde. Ali postoje ona brojna još zaduženja gdje smo mi dobili izvještaj. Dakle, zaduženja Zagrebačkog holdinga koji je plasirao obveznice 2,4 milijarde kuna prije 11 godina. Ništa nije od tog kredita vraćeno. Postoje razna druga zaduženja koja su svake godine se dakle zadužuje grad, zadužuje se holding za 250-300 miliona kuna i to tako sve raste. Raste broj zaposlenika, kvaliteta usluge nažalost ne raste, srazmjerno na broj utrošenog novca, srazmjerno na novi broj zapošljavanja u holdingu, u gradskoj upravi. Tako da u jednom trenutku će netko morati reći dosta i ozbiljno se pozabaviti financijskom slikom i konsolidirati te financije, jer ne možemo se zaduživati, da na kraju niti ne znamo točno koji je cjelokupni iznos. Vi ste spomenuli 1 milijardu grad, ja sam rekao da su to barem 2 sada, i kada zbrojimo holding, mi smo bliže 10 milijardi sa svim obveznicama, sa svim dugoročnim kreditima, sa svim dakle, izdacima koje smo imali i koje postoje između grada i između holdinga. Na primjer, građani to ne moraju znati, ali holding za grad gradi škole, gradi bazene, gradi ove neke javne zgrade i onda ih iznajmljuje gradu, odnosno grad ih dugoročno otkupljuje. Postoje naselja koja su izgrađena, koje se prodaju od strane holdinga, prodaju se gradu i grad će doći u posjed, na primjer, stanova u Sopnici i Jelkovec kroz 10-12 godina. Ali se to, dakle, dugoročno na taj način otplaćuje, a kada zbrojimo sve te iznose, zapravo grad Zagreb je prezadužen grad i bojim se da takva velika opterećenja dugoročno zapravo neće dobro završiti, već sam gradonačelnik je pustio u e-savjetovanje 2 prijedloga, čime je želio smanjiti socijalna prava, jer postoji veliki pritisak da se zapravo smanje određeni izdaci. Kako on ne želi smanjiti broj zaposlenih, postoji 2 prijedloga. Prvi je bio da se ukine cenzus za besplatne karte za umirovljenike, dakle da se pomakne sa 2300 kuna na 3000 kuna i to je prošlo kroz e-savjetovanje. U bilo kojem trenutku se to može pojaviti kao odluka na razini grada. I drugo se odnosi na onu mjeru roditelj-odgojitelj, koja nas košta oko 365 milijuna kuna na godinu, što je proračun grada Siska. Mi imamo jednu mjeru na razini proračuna grada Siska ili grada Karlovca, otprilike.
To je užasno veliko opterećenje za proračun. To je bilo jedno obećanje gradonačelnika u predizbornoj kampanji za parlamentarne izbore 2016. godine i sada to toliko postaje veliko opterećenje za proračun da je on sam odlučio pokušati revidirati tu mjeru, smanjiti broj godina sa 15 na 8, čini mi se. I on očito priprema određene prijedloge gdje će upravo, nažalost, oni korisnici socijalne skrbi očito i oni koji su siromašniji građani grada Zagreba prvi osjetiti, a trebali bi zadnji, taj nedostatak novca u gradskoj blagajni, u blagajni holdinga. Nije li možda krajnje vrijeme da grad Zagreb počne potezati za sredstvima Europske unije? To možemo, dakle, se osvrnuti na sustav otpadnih voda. Dakle, riječ je o trećem dijelu, je li tako, koji bi se trebao? Tako je. Mi smo kao oporbeni zastupnici baš za ovu sjednicu, dakle 19. predložili jednu točku dnevnog reda koja se odnosi na treću fazu pročišćavanja otpadnih voda. Prije 20 godina potpisan je ugovor s koncesionarom i taj ugovor također jako opterećuje gradski proračun. To je na razini 243 milijuna kuna. Mi dajemo, dakle, koncesionaru za pročišćavanje otpadnih voda prije nego što se one ispuštaju u Savu. To je izuzetno važno provoditi, ali sada moramo krenuti u treću fazu izgradnje tog pročistača. Da bismo mi to učinili, mi bismo mogli zapravo i trebali posegnuti za sredstvima Europske unije. No, gradska uprava, i mišljenje je, dakle, bilo gradske uprave da se trebamo za to zadužiti sami, podignuti kredit i za to su glasali članovi HDZ-a i članovi stranke 365, 60 milijuna eura je vrijednost te treće faze. Ta odluka je donesena prošle godine. Mi kao oporbeni klubovi sada predlažemo zaključak kojim bi zadužili gradonačelnika da ispuni sve uvjete kako bismo mogli aplicirati za sredstva Europske unije i kako ne bismo novu fazu pročišćavanja otpadnih voda ponovno morali prebaciti na teret građana. Jer prije nego što smo pročišćavali vode, cijena kubika u gradu Zagrebu vode, pitke vode je bila 5 kuna, a sada je 13. Dakle, mi smo kao građani financirali taj projekt. Zašto bismo sada financirali i treću fazu, koja je vrlo bitna, zbog regulative i Europske unije i Republike Hrvatske, ako to možemo napraviti sa europskim sredstvima? Dakle, nama je potpuno nejasno zašto bismo to morali napraviti kroz kredit. U zadnjem izvješću Europske komisije, upravo za Republiku Hrvatsku, stoji da je potrebno na cijeloj razini države uložiti 28 milijardi kuna. Samo za sustav, dakle, otpadnih voda, odvodnje, pročišćavanja i dovoda, dakle vodovodne mreže. U gradu Zagrebu imamo bolje postotke nego na razine cijele države, no evo tih 415 milijuna, ispričavam se, mi bismo mogli posegnuti za sredstvima, jer jasno stoji u rečenici sredstva za projekte sustava odvodnje i pročišćavanja voda u Republici Hrvatskoj dostupna su, samo za njih treba aplicirati. Da bismo aplicirali, trebamo imati riješene projekte, imovinsko-pravne odnose, dakle urednu dokumentaciju. To će biti naš prijedlog i na taj način ćemo spasiti 415 milijuna kuna, usmjeriti ih na nešto što je potrebnije, izgraditi 8 škola ili 4 škole, 2 vrtića, 2 sportske dvorane ili 2 doma zdravlja. Dakle, nama je potpuno nejasno zašto bismo morali se ponovno zadužiti, prebaciti teret na građane ako postoje sredstva da to učinimo, dakle, kroz fondove Europske unije. Moramo se osvrnuti na dječju bolnicu Srebrnjak. Evo vidimo i 3 mjeseca nakon smjene doktora Bore Nogala, odnosno bivšeg ravnatelja, nema i dalje novog ravnatelja. Što se događa s tom bolnicom i sa samim projektom? Ovdje je vidljivo nešto što je općenito poznato u gradu Zagrebu, to je ukoliko netko dođe u sukob s gradonačelnikom Bandićem, on ne može ostati na svojoj funkciji, ne može nastaviti raditi svoj posao, bez obzira koliko ga dobro radio. Gospodin Nogalo je dugogodišnji suradnik Milana Bandića, no evo proveo je jedan projekt sa gospođom Turkalj, doktoricom Turkalj, gdje su dobili tih 60 milijuna eura za zapravo dogradnju bolnice i poboljšanje cijelog sustava. Sama bolnica Srebrnjak također upravlja zemljištem na Sljemenu koje se može povezati sa međupostajom nove sljemenske žičare. Dakle, na tom području od dolja do samoga vrha grad je isprojektirao jednu međupostaju gdje će se moći ući i izaći iz kabine.
500 metara od te točke gdje je ta međupostaja se nalazi jedno veliko područje one bivše bolnice za plućne bolesti kojom upravlja Srebrnjak, tako da je očito njima ključno imati osobu kao ravnatelja ko će eventualno željeti prenamijeniti tu zemlju ili izgraditi neki projekt na tom području koji će odgovarati njima koji upravljaju gradom. Također, doktorica Turkalj je prošli tjedan smijenjena sa pozicije voditeljice ovog projekta, a ona je trebala biti osoba koja je trebala donijeti odluku tko će biti izvođač radova, tko će biti dobavljači, kako će se potrošiti 60 miliona eura. Očito gospodinu Bandiću, gospođe Stavljanić Rukavina ne odgovaraju niti jedan niti drugi. Oni su sada smijenjeni, nemamo novo vodstvo bolnice, napravili su jedan kaos i u tom kaosu se bojim da na kraju ta sredstva i ne izgubimo. Dakle, ljudi koji su osigurali sredstva iz Europske unije zapravo sad više nisu dobri za taj projekt. Da, premijer Plenković je pohvalio taj projekt, rekao je da je to najveća investicija na području zdravstva koju je bolnica, neka bolnica, a ovo je mala bolnica u odnosu na druge, sama osigurala vlastitim znanjem, sredstvima, trudom. Oni kada su došli do toga, svi su se s njima rado fotografirali, bio je premijer, bila je ministrica, gradonačelnik, pročelnik za zdravstvo i tako dalje. Sada kad je došla realizacija, zapravo kad se trebalo početi planirati kako će se potrošiti 60 miliona, kako će se dalje upravljati sa imovinom na Sljemenu, onda je očito došlo do neke situacije za koja je nama trenutno kao javnosti nepoznata, no očito doktor Nogalo, doktorica Turkalj ne odgovaraju onim planovima koje je zamislio provesti vezano za taj novac, vezano za to zemljište gospodin Bandić i njegovi pročelnici. Svjedočimo trenutno činjenici da oporba nikad nije bila jača u Gradskoj skupštini, svi ste nekako ujedinjeni i upravo nezavisni zastupnici s vama na čelu ste osnovali ste Klub nezavisnih zastupnika. Recite nam koji su vaši ciljevi? Mi smo četvoro zastupnika koji smo osnovali novi klub kako bismo zapravo poboljšali naš rad u Gradskoj skupštini, jer kada ste na razini skupštine u okviru određenog kluba imate više mogućnosti za rad, bolji su uvjeti i za raspravu, za predlaganje određenih prijedloga, postavljanje pitanja, tako da mi smo i ovu sjednicu, a i sve sjednice u budućnosti imat ćemo barem jednu točku koja će biti neki naš doprinos. Ovu sjednicu imamo kao prijedlog da se riješi pitanje kazališta Gavela. U kazalištu Gavela su radovi trebali biti završeni prije više od godinu dana. Oni su stali zbog odlaska te tvrtke koja je bila izvođač radova u stečaj. Sada je došlo do određenih problema navodno i sa statikom same zgrade, jer godinu i pol dana nije bilo nastavka radova. Mi smo prošli jedan period zime, ovo je sada druga zima već, koja je srećom bila blaga, no tražili smo dokumentaciju da se ponovno utvrdi, dakle, statika, jer se kazalište još uvijek koristi. Koristi se sporedni ulaz koji nije adekvatan. Dakle, pitanje je sigurnosti. Želimo da se taj postupak novog, dakle, izvođača što prije realizira i da se kazalište stavi u funkciju s obzirom i da postoje sredstva kako bi se ono renoviralo, kako bi se nadogradio taj dio kako je on bio zamišljen. Dakle, tražimo samo odgovorno postupanje i tražimo da je potpuno neprimjereno da godinu i više dana zapravo stoje radovi bez da se išta po tom pitanju dešava. Evo, takav i slične prijedloge ćemo imati i mi kao Klub nezavisnih zastupnika. To su zastupnici, dakle, koji ne pripadaju ni jednoj stranci. Mi smo bili prije u nekim drugim klubovima, no, iz različitih nezadovoljstava. Kolege su bili u klubu Sandre Švaljek, koja je otišla iz aktivne politike. Ja sam bio u klubu s SDP-om i također, dakle, razišli su nam se, da tako kažem, planovi. I sada krećemo dalje, krećemo ponuditi nešto drugačije, nešto novo, neopterećeni određenom stegom koje imaju stranke, određenim sustavima i načinom rada, kako bismo brzo i efikasno mogli odreagirati na neke situacije u gradu, kako bismo mogli u suradnji sa stručnjacima koje možemo i brzo angažirati i konzultirati, predlagali konkretna rješenja za poboljšanje kvalitete života u gradu. Renato, hvala vam puno na razgovoru. Hvala lijepo na pozivu i pozdrav svima. Poštovani gledatelji, došli smo do samog kraja emisije. S vama smo ponovno u istom terminu za točno tjedan dana. A do tada srdečan pozdrav!